U Zagrebu je otvoren prvi u Hrvatskoj centar izvrsnosti u pomorskoj robotici koji će se među ostalim baviti istraživanjem i očuvanjem morskih vrsta. Projekt je rezultat suradnje s najprestižnijim europskim znanstvenim institutima, a vrijednost mu je 30 milijuna eura. Plovila bez posade različitih veličina za istraživanje mora, bespilotne ronilice, robotizirani plovak. Samo su dio visoke tehnologije koja se već koristi, ali koja će se i dalje razvijati u prvom centru izvrsnosti na Zagrebačkom brodarskom institutu. Veliki je broj tehnologija koji predviđamo da će se razvijati u centru izvrsnosti. One uključuju autonomne ronilice, autonomne brodove, letjelice koje zajedno rade sa tim plovilima. Imamo neke čak vozila koja rade interakciju s roniocima, znači pomažemo roniocima u navigiranju pod vodom, nosimo alat roniocima. Upotreba robotike u podvodnom svijetu, čak i u ovoj ranoj fazi, pokazala se kao pun pogodak, ističu oni koji se njome koriste. Imate bovu koja vam mjeri razne parametre mora, kao što je temperatura, salinitet, morske struje i slično. I to radi po cijeli dan, nikad se ne umara danju i noću i dojavljuje vam ako se nešto događa, ako se nekakve promjene i problemi, da možete vi kao uzgajivač reagirati. Ukupna vrijednost projekta, čiji je koordinator Zagrebački FER, zajedno s partnerima iz Hrvatske, Italije i Norveške, je 30 milijuna eura. Koji će sljedećih 6 godina s ovim vrlo izdašnim financiranjem, sa izvrsnim rezultatima koji imaju istraživačke grupe koje su formirale ovaj projekt zajedno s partnerima iz inozemstva, postati svjetski relevantan istraživački centar. Nadam se će prerasti upravo u centar onih znanja i tehnologija buduće pomorske podvodne robotike koja definitivno će naći primjenu ne samo tu kod nas, ne samo u ovim zemljama koje sudjeluju u projektu, nego generalno u Europi. Osim novih projekata, u centru će se nastaviti rad na pametnoj marini u Rijeci, razvoj poligona za autonomna plovila u Šibeniku, te daljnji razvoj pametnog uzgajališta dagnje.